Galileo Galilei je talijanski fizičar i astronom rođen u Pizi 1564. godine. Završio je medicinski studij nakon kojeg se posvetio proučavanju geometrije i Arhimedovih dijela. Već kao student otkrio je izokroničnost njihala. Proučavajući toplinsko rastezanje, konstruirao je prvi termoskop i dalekozor. Dalekozorom započinje Galileovo plodno razdoblje astronomskih istraživanja. Njegova veličina nije u njegovom izumu, već u tome što je svoj dalekozor usmjerio prema nebu. Nakon toga uslijedila su mnoga otkrića. Svoja prva astronomska otkrića objavio je u dijelu Vjesnik zvijezda 1610. godine. Zalagao se za Kopernikov sustav, što ga je dovelo u sukob s crkvom. 1616. godine odlukom inkvizicije zabranjeno mu je naučavanje o tome da se zemlja giba oko sunca. Ali on nije mogao odustati od znanstvene istine, pa je u svom dijelu Dijalog o dvama glavnim svjetskim sustavima, Ptolemejskom i Kopernikanskom, izložio heliocentrični sustav. To dijelo proglašeno je heretičkim i 1633. godine održan je proces protiv Galileja u njegovoj 70. godini života. U progonstvu, lišen slobode i odvojen od svijeta, pod stalnim nadzorom inkvizicije, dovršio je svoje najveće djelo o mehanici, kojim je postavio temelje mehanici. Razgovori i matematički prikazi dvaju novih znanja o mehanici. Tim dijelom, Galileo je uveo eksperimentalnu metodu istraživanja i matematičko formuliranje eksperimentom utvrđenih zakonitosti, te time položio temelje modernoj fizici. Umro je 1642. godine u Arcetri kraj Firence. Crkvene vlasti nisu dopustile da mu se podigne nadgrobni spomenik. Tek 1737. godine, kada je položen u grob zajedno sa svojim učenikom, to je bilo dozvoljeno. Mi ćemo dokazati Galilejev zakon inercije. Kuglicu čija masa iznosi 95 grama spustit ćemo s visine od 35 cm. Uočavamo da kuglica dolazi prilike na jednaku visinu što ovisi od tvrdosti površine. Sada ćemo smanjiti nagib i pustiti kuglicu sa isto na visine od 35 cm. Kuglica je došla do iste visine, put se povećao, a brzina se smanjila. Kuglica je došla do približno iste visine, put se povećao, a brzina se nije toliko smanjivala kao u prvom slučaju. U trećem slučaju nemamo uzbrdicu i promatramo sada dobivanje kuglica. Znači, put bi bio beskonačan i kuglica bi se gibala jednako stalnom brzinom. Galileo je zaključio da se tijelo giba jednako pravocrtno ako na njega ne djeluje sila. Arhimed je grčki fizičar, astronom, jedan od najvećih matematičara srednjeg vijeka. Rođen je 287. godine prije Krista u Sirakuzi. Najveći dio života proveo je u rodnom gradu, a neko vrijeme je boravio u Aleksandriji. Njega smatraju vrhuncem helenističke matematike i najvećim fizičarom starog svijeta. Njegov otac Fidija bio je astronom i fizičar, te je poučio Arhimeda o mnogo čemu. Brzo učio sve o čemu ga je poučavao, ali je on bio željan još znanja. Stoga odlazi u Aleksandriju gdje je bila očuvana Aleksandrijska knjižnica. Aleksandrija je tada bila središte prirodnih znanosti, iako tamo nije ostvario uspjeh u onome što ga je jedino zanimalo, a to je matematika. U Aleksandriji je upoznao prijatelja Eratostena, s kojim je vodio velike rasprave o raznim novim otkrićima. Arhimed je tako duboko bio zadubljen u probleme kojima se bavio da bi često zaboravio jesti. Poznata je izreka koja kaže heureka, heureka, što na starogrčkom znači pronašao sam. Taj krik postao je poznat jer je prenesena anegdota kako ga je Arhimed gol izgovarao, trčeći po gradu nakon što je kupajući se otkrio danas poznat Arhimedov zakon. Najveću slavu stekao je u svojim raspravama o zaobljenim geometrijskim tijelima, čiju je površinu i obujam izračunao složenim načinom, sličnom današnjem infinitezimalnom računu. Odredio je približnu vrijednost broja pi, a ujedno pronašao zakone poluge i položio osnove hidrostatici. Izumio je takozvani Arhimedov vijak koji služi za podizanje veće količine vode na veću razinu. Otkrio je i takozvani Arhimedov zakon koji glasi: tijelo uronjeno u tekućinu lakše je za težinu istisnute tekućine.
U vrijeme rata između Sirakuze i Rimljana, Arhimed je vojsci pridonio izrađujući ratne sprave i strojeve. Izradio je parabolična zrcala za paljenje brodova, takozvane Arhimedove zrake smrti, Arhimedovu kandžu, najjači katapult u antici i tako dalje. Ali ne postoje točni dokazi da su isti bili i korišteni. Arhimed je ubijen za vrijeme opsade Sirakuze, a to saznajemo zahvaljujući Plutarhovu životopisu vojskovođe Marcela. Danas ćemo dokazati Arhimedov zakon. Kako bismo provjerili Arhimedov zakon, koristit ćemo stalaka, dinamometar, posudu s vodom i 2 utega različitih materijala. Izmjerili smo da je težina utega u zraku 0,80 newtona. Kada smo tijelo u potpunosti uronili u vodu, izmjerili smo da mu težina iznosi 0,54 newtona. Silu uzgona ćemo dobiti tako što ćemo oduzeti težinu tijela u vodi od težine tijela u zraku. Težina tijela u zraku ostaće ista, no sada smo tijelo uronili do pola i sada mu težina u vodi iznosi 0,7 newtona. Kao i prethodna dva mjerenja, težina u zraku ostaje ista, no sada smo uronili 1/3 tijela u vodu i sada njegova težina u vodi iznosi 0,78 newtona. Isti ćemo pokus ponoviti s utegom od željeza. Možemo uočiti da sila uzgona djeluje samo na onaj dio tijela koji je uronjen u vodu. U našem slučaju, kada je cijelo tijelo uronjeno u vodu, onda je najveća sila uzgona, a kada je trećina tijela uronjena u vodu, onda je najmanja sila uzgona. Ovim pokusom dokazali smo Arhimedov zakon koji kaže da je tijelo uronjeno u tekućinu lakše za iznos težine tekućine koju istisnemo. Isaac Newton rođen je 4. siječnja 1643. godine u Woolsthorpe u Lincolnshireu, a umro je 31. ožujka 1727. godine u Londonu. Bio je engleski fizičar i matematičar. Odgojila ga je baka jer se rodio poslije smrti oca, a majka ga je ostavila kako bi se preudala. Obrazovao se na sveučilištu Cambridge, što je predstavljalo prekretnicu u njegovom životu. Njegovi eksperimenti propuštanja sunčeve svjetlosti kroz prizmu doveli su do otkrića heterogene čestične prirode bijele svjetlosti i postavili temelje fizičke optike. Izradio je prvi reflektirajući teleskop 1668. godine i postao profesor matematike na Cambridgeu 1669. Razradio je osnove računa, iako je njegov rad objavljen tek nakon 30 godina. Njegova najpoznatija publikacija, Principia Mathematica, nastala iz korespondencije s Edmundom Haleyem. U njoj opisuje zakone gibanja, orbitalnu dinamiku, teoriju plime i oseke i teoriju univerzalne gravitacije, te se to smatra temeljnim dijelom moderne znanosti. Izabran je za predsjednika Kraljevskog društva u Londonu 1703. i postao je prvi znanstvenik ikada proglašen vitezom 1705. Tijekom svoje karijere sudjelovao je u žestokim raspravama s nekoliko svojih kolega, uključujući Roberta Hooka o autorstvu inverznog kvadratnog odnosa gravitacije i Gottfrieda Wilhelma Leibniza oko autorstva računa. Bitka s Leibnizom dominirala je u posljednjih 25 godina njegova života. Sada je dobro utvrđeno da je Newton prvi razvio račun, ali da je Leibniz prvi objavio tu temu. Newton se smatra jednim od najvećih znanstvenika svih vremena. Pored otkrića računa beskonačnosti i nove teorije prirode svjetlosti i boja, Newton je postavljanjem triju zakona kretanja i općim zakonom gravitacije temeljito promijenio osnovnu strukturu fizike. Jedinica za silu, Newton, nazvana je njemu u čast. Dokazat ćemo drugi Newtonov zakon pomoću kolica, užeta i utega. Istražit ćemo kako ubrzanje tijela ovisi o sili u stalnom masu tijela. Znači, masa kolica je stalna i ona iznosi 809 grama. Užet prebacimo preko koluture, a na kraju užeta postavljamo utege, a na te utege djeluje sila teže vertikalno prema dolje. Masu utega povećavamo, a time rezultantnu silu na kolicama. Masa kolica je stalna, akceleracija je proporcionalna rezultantnoj sili koja ubrzava kolica. U drugom dijelu pokusa istražit ćemo kako ubrzanje tijela ovisi o masi u stalnu silu. Masa s jednim utegom iznosi 1009 grama.
kazali da je u stalnu silu akceleracija obrnuto proporcionalna masi. Christian Huygens rođen je 14. travnja 1629. u Hagu u Nizozemskoj. Otac mu je bio bogati diplomata, pjesnik i glazbenik. Kristijanovo obrazovanje uključivalo je matematiku, geografiju, logiku i jezike, također i glazbu, jahanje, mačevanje i ples. 1645. ušao je na sveučilište u Leidenu kako bi studirao pravo i matematiku. 1647. upisao je College Orange u Bredi gdje mu je otac služio kao kustos. Nakon završetka studija 1649. godine započeo je karijeru diplomata kod Henrija, vojvode od Nassaua. Međutim, politička klima se promijenila uklonivši utjecaj Huygensova oca. 1654. Huygens se vratio u Hag kako bi nastavio znanstveni život. Preselio se u Pariz 1666. godine gdje je postao osnivač Francuske akademije znanosti. Tijekom boravka u Parizu upoznao je njemačkog filozofa i matematičara Leibniza i objavio Horologium Oscillatorium. Taj rad je uključivao izvedbu formule za oscilaciju klatna, teoriju o matematici krivulja i zakon centrifugalne sile. Huygens je 1656. izumio sat klatna na temelju Galileovog ranijeg istraživanja klatna. Sat je postao najtočnija svjetska satnica i tako je ostao narednih 275 godina. Također je izumio proljetni sat s ravnotežom te je 1675. patentirao džepni sat. On je formulirao zakone za opisivanje elastičnog udara dvaju tijela, napisao je kvadratnu jednadžbu onoga što će postati Newtonov drugi zakon kretanja, napisao je prvi traktat o teoriji vjerojatnosti i izvukao formulu za centripetalnu silu. Huygensa se najviše sjećamo zbog rada u optici. Eksperimentirao je s dvostrukom difrakcijom, što je objasnio valnom teorijom svjetlosti. Huygensova teorija valova objavljena je 1690. u Traité de la Lumière. Teorija valova bila je u suprotnosti s Newtonovom korpuskularnom teorijom svjetlosti. Huygensova teorija nije dokazana sve do 1801. kada je Thomas Young proveo eksperimente interferencije. Radeći zajedno sa svojim bratom, Huygens je smislio bolju metodu za brušenje i poliranje leća. Opisao je zakon Loma koji je koristio za izračunavanje žarišne udaljenosti leća i izgradnju poboljšanih leća i teleskopa. 1655. usmjerio je jedan od svojih novih teleskopa na Saturn. Činilo se da su nekada nejasna ispupčenja na stranama planeta, što se vidi kroz inferiorne teleskope, prstenovi. Huygens je također mogao vidjeti da planet ima veliki mjesec, koji je dobio ime Titan. Huygens se 1681. vratio u Hag, gdje je kasnije umro u dobi od 66 godina. Pokazat ćemo vam lom i refleksiju svjetlosti i Huygensovo načelo pomoću ravnog zrcala, dezodoransa, lasera i kadice. Isaac Newton je bio uvjeren da se svjetlost sastoji od sitnih čestica koje se gibaju pravocrtno. Zagovarao je čestičnu teoriju o prirodi svjetlosti. Lom svjetlosti objašnjava kao da sredstvo privlači svjetlost. Isto sredstvo koje na svjetlosti pri refleksiji djeluje odbojnom silom, pri lomu bi trebao djelovati privlačnom silom. Christian Huygens bio je uvjeren u valnu prirodu svjetlosti. Smatrao je da se svjetlost širi prostorom u obliku elektromagnetskog vala. Huygensovo načelo kaže da je svaka točka valne fronte izvor novog elementarnog vala. Ako na granicu pada ravni val, svaka točka je izvor novog elementarnog vala. Točke titraju u različitom vremenu. Svjetlost će prema Huygensu imati lom prema okomici ako prelazi u sredstvo u kojemu se širi s manjom, a ne s većom brzinom, kao što je zaključio Newton. Newton i Huygens imali su pravo, svjetlost pokazuje i valna i čestična obilježja. Izvođenjem pokusa došli smo do zaključka da je kut upada jednak kutu refleksije. Zraka svjetlosti pada na ravno zrcalo pod nekim kutom i pod istim se reflektira. Svjetlost odlazi okomito na valnu frontu. Huygensovo načelo slaže se s poznatim zakonom odbijanja.
Kada zraka svjetlosti pada na granicu s dva sredstva, lomi se prema okomici kao u našem pokusu jer ide iz optički rijeđeg u optičko gušće sredstvo. U obrnutom slučaju lomile bi se od okomice. Iz pokusa vidimo da se Huygensova teorija ne slaže s navedenim načelom. Izvođenjem pokusa došli smo do zaključka da je kut upada jednak kutu refleksije i time smo dokazali Huygensovo načelo.